Naši daleki preci imali su razvijenu vještinu prepoznavanja divljih biljaka jer su ih one okruživale i tako su živjeli u skladu s prirodom i njenim ciklusima. Divlja flora bila je jedini dostupan izvor biljne hrane i morali su dobro znati prepoznati jestivu biljku od otrovne. O svemu tome, o životu u prirodi kao i samoniklom jestivom i ljekovitom bilju, Osjećanima je govorila Gabriela Vrbetić, koja je po struci agronom te članica Hrvatskog botaničkog društva. U prirodnom ambijentu dvorišta PTF-a održala je radionicu na kojoj među ostalim otkrila kako ubrati besplatan ručak na sljedećem izletu u šumu, kako dobiti kavu od maslačka, a pokazala i kako se pravi napitak za mladolikost i ljepotu od meda i rakije u omjeru 1:2. Sad se ko stavi u vodenu kupelj da se otopi. Znači, kao kad se radi čokolada, da se postane homogena smjesa s kojom će se prelijati u bočici bilje. A u bočicu se stavlja 1-2 žličice mljevenog loga koji je dobar za srce i djeluje opuštajuće, pomiješanog s mljevenim šipkom koji je, kao što je poznato, bogat C vitaminom. Zatim se ubacuje nekoliko osušenih ili svježih listića matičnjaka, te po želji začini cimet, klinčić, zrna kakaa. Ova radionica je inače održana u sklopu mjeseca ljekovitog bilja na Prehrambeno-tehnološkom fakultetu. 21. svibnja na rasporedu predavanje o dodacima, prehrani i kozmetičkim pripravcima, dok ćemo 23. moći zakoračiti u svijet ljekovitih pripravaka u bilju.